a idete protiv Damira Markovića koji je branio Vukovar dok ste vi jeli kroasane. Može vas sram biti. Idemo na treće pitanje, zastupnik Daniel Spajić, postavlja ga predsjedniku Vlade, Andreju Plenkoviću. Izvolite. Hvala lijepo, predsjedniče Hrvatskog sabora, predsjedniče Hrvatske Vlade. Prije 2 godine s ovog mjesta tražio sam stanku u ime kluba Domovinskog pokreta i pitao šta nam u proračunu služi stavka od 3 milijarde kuna ili 400 milijuna eura za prognanike i izbjeglice. Mi svi znamo da Hrvatska nema ni prognanika ni izbjeglica. Znači 3 milijarde kuna, 400 milijuna eura. Tad sam usporedio jednu fotografiju Pakistanca koji je nožem u tramvaju napao jednu osobu i pitao sam da li se novac u proračunu izdvaja za te ljude koji će jedan dan naseliti Hrvatsku. Sad vidimo da sam ja bio u pravu, ali nikad nisam dobio odgovor na to pitanje. Jer u Hrvatskoj u zadnjih 10 mjeseci ušlo oko 55 tisuća nelegalnih migranata, to jest ljudi koji su došli na granicu, dobili su potvrdu na 7 dana da mogu ući u Hrvatsku i mi više ne znamo gdje su ti ljudi otišli. Gubi im se svaki trag. Ja ne znam jeste vi svjesni da samo u Slavoniji, gdje su vam sela pusta, žive starije stanovništvo, ne znam, gdje vam je prva policijska postaja 15 km od kuće. Gdje vam je prvi dom zdravlja 10 km od kuće. Na takvom mjestu živi, na primjer, moja majka. Ja živim u Zagrebu trenutno i sutra da dođe tamo taj nekakav manijak i nju napadne, ja ne mogu pomoći, ne može joj pomoći policija, ne može joj pomoći dom zdravlja. Da li smo mi svjesni šta mi radimo sa zakonom o kršenju državne granice? Jer mu možete reći da smo mi odvojili te 3 milijarde kuna u proračunu prije 2 godine za te ljude koji danas ulaze u Hrvatsku. Jer smo mi za njih izdvojili taj novac. Mogli ste 7% povećati mirovine za taj novac koji smo izdvojili za migrante i izbjeglice koje mi nemamo. Hvala. Predsjedniče Vlade, izvolite odgovor. Poštovani zastupniče Spajić iz Domovinskog pokreta, čiji je član predsjedništva gospodin Markuš, koji je jedini došao na zadnje ročište gospodina Čehulića, koji je osuđen zbog prijetnji premijeru, a vezano za slučaj Bezuk ovdje terorističkog napada 2020. Drago mi je da gospodin Markuš i dalje podržava gospodina Čehulića, kao što je indoktrinirao gospodina Bezuka. Vidim da je predsjedništvo Domovinskog pokreta podržalo ljude koji su osuđeni na kaznu zatvora i uvjetno, a vi ste to kao politička stranka 2020. podržali i iskazali razumijevanje za teroristički napad. To je vaš okvir, broj jedan. Drugi vaš okvir je ovo što radi vaš predsjednik, gospodin Penava, koji bi a la carte primao ljude u Vukovar na dan sjećanja. A la carte. Može doći samo neko koji je po njegovom guštu. To je novi moment u hrvatskoj suvremenoj političkoj povijesti, gdje bi nam jedna stranka određivala svima u Hrvatskoj ko može, a ko ne može doći na dan sjećanja u grad heroja. To su dva vaša okvira koji su vrlo bitni za hrvatsku javnost da razumiju o kakvoj političkoj opciji se radi. A, podržavate teroriste, B, ne bi puštali sve Hrvate da dođu u Vukovar, dat počast hrvatskim braniteljima i onima koji su u Vukovaru izgubili živote. To je kontekst od kojeg sve počinje i sve završava kada je riječ o vama i vašoj stranci. Što se tiče nezakonitih migracija, poštovani zastupniče Spajić, Vlada jučer, odnosno u ponedjeljak, usvojila na sjednici Vlade telefonskoj izvješće o stanju nezakonitih migracija ove godine. I to kako bi djelovala proaktivno, i koliko sam ja razumio predsjednika Hrvatskog sabora, već sutra je na dnevnom redu i zaključak koji je predložio nadležni odbor u Hrvatskom saboru da se raspravi pitanje nezakonitih migracija, ali odmah sa izvješćem koje je pripremila Vlada, ponajviše Ministarstvo unutarnjih poslova, i to na temelju
rasprave koja je održana na nadležnom odboru prije 10-tak dana. Prvo, mi smo, za razliku od vas, učinili maksimalni napor da Hrvatska uđe u šengenski prostor. Vi tome niste dali doprinos, nemate nikakav utjecaj van granica Hrvatske, pa kao drugi niste mogli to niti pokušati opstruirati. Ima ovdje oni koji su to pokušali opstruirati, ali su više iz lijevoga političkog spektra, ali mi smo u tome uspjeli. Kao što znate, dinamika nezakonitih migracija preko istočno-mediteranske, odnosno zapadno-balkanske rute se intenzivirala u proteklih godinu dana. To je poznato svima. Ključ je zaustavljanja tih migracija da kao država u sklopu našega osnaženog međunarodnog položaja, zahvaljujući našoj, a ne vašoj politici modernog suverenizma, učinimo napor da rješavamo problem na izvoru. Ako ne uspijemo riješiti problem na izvoru, onda ga rješavamo na stvarnoj vanjskoj granici Europske unije, a to je primjerice grčko-turska granica, bugarsko-turska granica, koje su za nas bitne, i nastojimo uložiti pritisak na nama susjedne zemlje da usklade svoju viznu politiku, pa da nam ljudi ne dolaze bez viza u susjedne zemlje, a onda preko krijumčara zelenom granicom idu preko Hrvatske. Što se tiče nezakonitih migranata, to vam je ministar Božinović, oni su registrirani. Oni su registrirani. Imate 6700 hrvatskih policajaca koje čuva hrvatsku granicu sukladno našim zakonima i europskim zakonima. A vaše teze o tome da mi imamo ne znam kolike milijarde za izbjeglice, nemaju uporišta, a proračun ćete dobiti idući tjedan. Hvala lijepo. Imamo sad nekoliko povreda poslovnika. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo, predsjedavajući. Povrijeđen je članak 238. Gospodine Plenkoviću, vi nazivate Damira Markuša teroristom. Čovjeka koji se borio u Vukovaru, slušam ja vas i jako dobro vas danima, di tu svoju tezu pokušavate provući, to je vaša teza, gospodine Plenkoviću. Ako je SOA rekla da nije bio teroristički napad, ako je DORH rekao da nije bio teroristički napad, gospodine Plenkoviću, nemojte manipulirati. A ako iko sa teroristima koalira, to ste onda vi. Kolega uzeli ste SDS, Hadžića, Stanimirovića i ekipu, a idete protiv Damira Markuša koji je branio Vukovar dok ste vi jeli kroasane. Može vas sram biti. Kolega Mlinarić i predsjedniče vlade, molim vas. Predsjedniče vlade, molim vas. Ne zna i laže. Sad ćemo napraviti, napravit ćemo prekid sad sjednice. Ne znaš i lažeš. Sad ćemo napraviti prekid sjednice. To javno zvore zna. Ne znaš i lažeš. Predsjedniče vlade, molim vas. Sada ćemo napraviti prekid sjednice. Napravit ćemo prekid sjednice. Dobivate opomenu. Nastavit ćemo za deset. Gospodine Jandrokoviću, vi ste dužni predsjednika vlade izbaciti iz sabornice jer vrijeđa Hrvatski sabor. Dobivate opomenu broj 2, kolegice Vidović Krišto. Kolega ima jednu opomenu. Ostite, do kad je prekid? Poštovane kolegice i kolege, molim vas da zauzmete svoja mjesta kako bismo mogli nastaviti s radom. I molim vas da raspravljamo u dobrom duhu i da se držimo našeg poslovnika. Sada je na redu kolega Penava, izvolite, povreda poslovnika. Članak 238. Poštovani predsjedniče vlade, vi ste jako promijenili narativa, pokušavate promijeniti povijest hrvatskog naroda. Nekad je u Hrvatskoj terorizam i teroristička organizacija bio SDS, Vojislav Stanimirović i ta ekipa. Vi se jako trudite ovih dana pokazati teroristima heroje, dragovoljce, ljude koji su po tri puta ranjeni u Domovinskom ratu. Pa pokušajte to malo objasniti hrvatskom narodu i hrvatskoj državi od koje ste upravo vi napravili avantgard kad ste kolega Penava, da hvala vam kako se hoće. Kolega Penava, naravno ovo nije bila povreda poslovnika, dobivate opomenu. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Članak 238. Gospodine Plenkoviću, kada je čovjek u strahu, onda postaje agresivan. Vi ste u strahu i agresivni ste zato što vas ucjenjuje predsjednik uprave HEP-a Frane Barbarić i zato što vas ucjenjuje Pavao Vujnovac s kojim ste u korupciji.
Od vašeg korumpiranog sustava iz Hrvatske je pobjeglo 12% stanovništva, u zadnjih 10 godina rođeno je 20% manje djece. Budite sigurni da se svaka nepravda i svaka laž razobliči, to vam piše u Svetom pismu. Ivo Sanader je za vas mala beba. Podnesite ostavku i smanjite štetu sebi i Hrvatskoj. Kolega, kolegice Vidović Krišto, ovo nije bila povreda Poslovnika, nego replika, dobivate opomenu, to je treća opomena i više ne možete danas sudjelovati tijekom aktualnog prijepodneva u raspravi. Sada je na redu kolega Deur, povreda Poslovnika, izvolite. Hvala poštovani potpredsjedniče, 238. Prije svega i DORH i SOA su proglasili i rekli da je to teroristički čin. Da li je zdrava pamet da hrvatski policajac ranjen, skoro ubijen, da mi to banaliziramo i postavljamo kao banalno pitanje? Da li treba neko poginut, ubijen biti, da bi se tako nešto jasno reklo, ili je sad u ovoj kampanji želimo biti do kraja bezobrazni, pokvareni i staviti sve u izolaciju, ljudski život? Damir Markuš, hrvatski branitelj i heroj. I to je kolega neosporno Deur. I uopće apsurdno tako nešto izreći. Kolega Ali Deur, podržavati hvala vam lijepa, terorizam... kolega Deur. Dobivate opomenu, isto tako i ovo je bila replika. Kolega Kapulica, izvolite. Hvala 238. Policija je utvrdila da napad na Banske dvore ima obilježje terorističkog čina. 22. srpnja 2021. Županijsko državno odvjetništvo je u svom rješenju napad na Markov trg ocijenila kao terorizam. DORH je zaključio da je riječ o terorističkom napadu. SOA je to potvrdila u svojim izvješćima i to ne jednom. Dakle, jedino vi i Zoran Milanović se pravite da toga nije bilo i govorite o tome. Hvala, kolega, kao da je to neki uobičajeni događaj. Hvala vam, dobivate opomenu, ovo je bila replika. Isto tako, kolega Zekanović, izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, 238. Dakle, da nisam čuo, ne bi vjerovao. Gospodin Penava pucanje Kalašnikovom na Trgu Svetog Marka ne smatra terorizmom. Ponovit ću, pucanje Kalašnikovom ovdje na Trgu Svetog Marka. Svaka čast, gospodine Penava. Druga stvar, više u vladajućoj većini ovdje u Saboru ima hrvatskih branitelja, pripadnika gardijskih brigada, nego u cijelom Domovinskom pokretu. Kolega Zekanović, i ovo je bila replika, pa dobivate opomenu. Kolega Šarić, izvolite. Članak 238. Kolega Mlinariću, prestanite dijeliti hrvatske branitelje. Đakić, Šašlin, Šarić, Deur, Bačić, Tomo Medved, sve hrvatski branitelji. Nikada niste čuli od nas, niti jednom, da dijelimo postrojbe, da dijelimo ljude. Prestanite to raditi. Prestanite to raditi pred 18.11. Ne radite dobru stvar Hrvatima. Ne radite dobru stvar. Kolega Šarić, i ovo je bila replika, dobivate opomenu. Kolega Mažar, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče. Članak 238. radi istine i činjenica i javnosti. 22. srpnja 2021. godine Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu je donijelo, dakle, i višestroki pokušaj teškoga ubojstva i da je sam čin bio terorizam. Iz razloga što je jedan policajac ranjen sa 4 metka, što je drugi propucan i treći je, Bogu hvala, ostao neokrznut. Dakle, to je relevantan podatak i molim da istinu govorim. Kolega Mažar, i ovo je bila isto tako replika, pa dobijete opomenu. Kolega Đakić, izvolite. 238. Povređen je članak 238. kada se branitelju stavlja mogućnost da podržava teroristički čin napada na vladu, da je to olakotna okolnost, njegova podrška onima koji su počinili napad, sigurno ne može biti kod nas branitelja bez reakcije. Ne može biti ni sav restabilni ratni put svih ovih koji su s menom ovdje u Saboru i ne hvalimo se s time. Hvala vam, kolega Đakić. Ovo to je sramotno dijeliti. Isto branitelj. Tako bila replika, pa dobivate opomenu. Sada ponovo kolega Penava, izvolite. Članak 238. Na meritum pitanja se vraćam, dakle, sa ovom politikom prema ilegalnim migrantima, gdje ste omogućili ulazak preko 50.000 samo u ovoj godini ilegalnih migranata. Jasno je tko radi od države a la carte. Iz aspekta odabira gdje će ući, znači gdje god želi,
i iz aspekta kuda će se kretati, gdje god želi. Apsolutno ste doveli u pitanje sigurnost svih građana ove zemlje. Kolega Penava, ovo vam je druga opomena, to je isto bila replika. Kolega Mlinarić, izvolite. 238, odgovor svima. Teroristički čin je počinio taj mali, nesretni Danijel Bezuk. SOA, DORH su rekli da niko nije stajao iza njega. Teroristički čin je počinjen u Borovu selu gdje je 12 legalnih policajaca ubijeno, 33 godine, nitko nije odgovarao za taj zločin koji je počinjen nad hrvatskom policijom. Da ne govorim za sve druge zločine, a vi ste krivi zašto nisu procesuirani jer ste na vlasti više kolega, od 25 godina. Kolega Mlinarić, i koalirate kolega Mlinarić, dobivate drugu opomenu. I još opomenu. Su vam oni dobri. Kolega Mlinarić, molim vas, držite se vremena, dobivate drugu opomenu. Kolega Šašlin, izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Poštovani kolega Mlinariću, to što vi radite, vaša bezidejnost, vaša jednostavno nekompetentnost, rezultira očajničkim pokušajima da podijelite hrvatski narod, da podijelite hrvatske branitelje. Da li ste vi svjesni da to što radite nije dobro? To što radite prije svega nije dobro za branitelje, nije dobro za ukupno cijelu Republiku Hrvatsku. To malte ne graniči sa terorizmom, to što vi radite. Jer danas u ovo vrijeme dijeliti Hrvatsku, hvala, stvarati nejedinstvo u Republici Hrvatskoj, to kolega je vrlo, vrlo opasno. To bi trebali znati. Dobivate isto tako opomenu. Kolega Đakić, izvolite. Hvala lijepo. Ponovo 238. Pa ponovit ću, kada član Domovinskog pokreta daje energičnu podršku onima koji su stajali, koji su počinili teroristički čin, onda je to jasno i vidljivo zapisano i doživljeno. Zašto to sakrivate? Nema razloga. Pa ne može nijedan branitelj stati iza onoga što se dogodilo, da napad direktno na vladu i na policajca koji je skoro poginuo. Pa nemojte to raditi više. Kolega Đakić, i ovo je bila replika, to je vama druga opomena. Kolega Penava, izvolite. Članak 238, kolega Đakiću, a i svima, što je teroristički čin nego ubojstvo 12 redarstvenika, napad na Škabrnju, Petrinju, Vukovar? Tko je odgovarao za taj teroristički čin od nalogodavaca i to vas ne sekira? To vam nije problem, problem vam je Damir Markuš i Danijel Bezuk. Zapitajte se malo, porazgovarajte sa savješću. Kolega Penava, ovo je treća opomena, tako da ne možete više sudjelovati u radu tijekom aktualnog prijepodneva, a nitko ne dovodi u pitanje da su teroristički napadi i Borovo selo, i Škabrnja, i Vukovar, to smo više puta, ja mislim, konsenzualno ovdje svi potvrdili, tako da nemojte od tih stvari koje su svetinje hrvatskog naroda raditi jeftinu politiku ili politikanstvo. Kolega Zekanović, povreda Poslovnika, izvolite. Poštovani predsjedniče, 238. Ja sam više puta to rekao, a mora se istina stalno ponavljati očito. DP-u ne odgovara jedna stranka u vladajućoj većini, SDSS. Međutim, ta ista stranka im odgovara u Šibensko-kninskoj županiji gdje su u koaliciji s njima. Dakle, budite dosljedni. Dakle, ako vam ne odgovara nacionalno, neka vam ne odgovara i lokalno. Ili drugim riječima, DP koalira sa SDSS-om. To je istina, to se stalno mora ponavljati. Hvala kolega Zekanović, dobivate drugu opomenu i vi. Kolega Šarić, izvolite. Članak 238. Kolega Penava i Mlinarić. Dakle, uspoređivati akciju u Borovu selu i teroristički čin koji se tamo dogodio sa ovim ovdje i optuživati premijera da ne poduzima ništa, da li vi sebe čujete? Pa čuje vas hrvatska javnost, ljudi, morate negdje stati u ovome. Pretjerali ste. U vrijeme kad se to događalo, ja sam bio pripadnik specijalne policije Rakitije i radio neke poslove. Vas nije bilo. Vi ste šerpice po prašini vukli. O čemu pričate, dečki? Kolega Šarić, ovo je isto tako bila povreda Poslovnika. Dobivate drugu opomenu. Kolega Mažar. Hvala lijepo, predsjedniče. Članak 238. Ne želeći nikoga braniti, ali opet vidimo da su sada reterirali, da je ipak teroristički čin. E sad se ide da se za ratne zločine ne radi, odnosno izjednačava se jedan teroristički čin sa drugim terorističkim činom. Niti jedan teroristički čin ne može i ne smije dobiti opravdanje radi interesa i ove djece gore i hrvatskog društva. A jako dobro znamo što se radi sada i na Petrovačkoj doli i oko Vukovara i koliko se ljudi privodi zbog ratnih zločina. Hvala, i to zahvaljujemo ministru Medvedu.
Ovo je isto tako druga opomena i vama. Sada ćemo nastaviti dalje s pitanjima, ali prije toga molim vas da svi zajedno pozdravimo učenike, učenice i njihove nastavnike osnovne škole Velika Mlaka. Dobrodošli u Hrvatski sabor. Idemo dalje. Sada je na redu zastupnica Sandra Benčić. Pitanje postavlja predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Što je bilo? A, dobro, dobro, moja pogreška je. Izvolite, kolega Spajić. Da. Hvala lijepo, predsjedavajući. Pa evo, na početku, prije nego što su ostali na odgovor od gospodina Andreja Plenkovića, samo da kažem za kolegu Zekanovića, neću reći da laže, ali ne govori istinu što se tiče Šibensko-kninske županije, nismo u koaliciji sa SDSS-om. Što se tiče gospodina Andreja Plenkovića, pa gledajte, ja od vas nisam ni očekivao odgovor da ćete vi reći za što je te 3 milijarde kuna ili 400 milijuna eura, ja sam znao da ću dobiti tipično briselski odgovor od vas, znači sa kralježnicom tvrdom ko gumeni bonbon. I vi opet napadate Damira Markuša, čovjeka koji je uzeo pušku i otišao braniti Vukovar i borit se protiv terorista. Da stvori državu koja ima svoje granice, da u nju ne mogu ulaziti teroristi koje vi danas, ponovo potencijalne teroriste, vi puštate u Hrvatsku. Jer dobiju papir, na 7 dana hodaju po Hrvatskoj, mi ne znamo ko su ti ljudi. Mi ne znamo ko su ljudi iz Bosne i Hercegovine koji dolaze na sezonu, na more. Ja ih znam koji su kod kuće premlatio majku, sestru, osuđen 3 puta, kod nas je konobar na sezoni. Konobar na sezoni uredno dobija novac na tekući račun. Mi to ne možemo iskontrolirati, a ne ljude koji dolaze od ne znam kud i koji se ne žele asimilirati. Pa se mi njima trebamo prilagoditi. Pa nećemo mi se prilagođavati. Nećemo mi se prilagođavati. Nema šanse. Kako god vi to nazivali, nema teorije. Ili će se on prilagoditi tu i poštivati hrvatsku državu i hrvatske zakone ili naberi odavde. Ovdje se mi pokoriti nećemo. Sigurni budite. 100%. Pa dok i jedan hrvatski diše. Evo, to nek vam bude jasno. Hvala lijepo.